Jebi se, Franjo. Jebi se ti, tvoja kriva usta i tvoja stranka HDZ koja za ništa nije kriva. Neka se jebu tvoji spomenici, ulice i trgovi. Jebote tvoj doktorat. Kažu da si ga čitao i isplagirao. Jebo i nas obojicu što smo se upoznali 1990. Jebalo te Hrvatsko proljeće kojeg si bio velika žrtva, a svaki vikend si bio na teniskim terenima na šalati. Jebote tvoj Pašalić koji nikad nije objasnio dakle mu pare, a financirao nam je Željko Markić zadnjih godina. Jebalo te svako slovo koje si napisao. Bilo bi pošteno da nisi lagao za Jasenovac. Jebote Šeks kojeg si nam ostavio kao vječito kostur u ormaru. Jebala te tvoja NK Croatia. Jebote Gražvidas, Mikulenas i Mijura. Jebote način na koji si siktao nad protjeranim Srbima. Jebala te euforija koju je to kod ljudi izazivalo. Jebala te salveta na kojoj si Bosnu dijelio. Jebalo te beskonačni broj sastanaka sa Slobom u Karađorđevu. Jebalo mene što sam mislio da je zbog mira, a ne rata. Jebalo te svako rezanje vrpce dok je sve drugo propadalo. Jebali te Milas i njegov državni pečat. Jebo logore za muslimane. Jebo svaki nekažnjeni zločin za kojih te nije bilo briga. Jebo tajnu štednju zbog koje je Ankica Lepej dobila otkaz i tjeralicu. Jebem svakog od 200 obitelji koje si nam ostavio, a ponajviše Todorića što ti onaj buket kobasica za rođendan poklonio. Jebi se, Franjo, jer nikad nećemo pobjeći od tvoje sjene. Jebale te ustaše s kojima si nas pomirio tako da su oni sada glavni i u pravu. Jebo Brijune i Tita na kojeg si se toliko furao, nikad ga isfurao. Jebeš mene jer sam mislio da kad rat završi da će sve biti bolje. Jebeš onaj natpis na grobu kako je sve bilo za Hrvatsku, a Hrvatska je bila ni za što. Jebeš i to što stojimo u mjestu dok cijeli svijet ide dalje. Jebeš to što si ti kao otac domovine. I opet jebeš mene što još mogu vjerovati da će ovo biti normalna zemlja. Je se uvrijedio?